I kad bi sve bilo poravnano, kad bi nemoguće bilo na zemlji, a mjesec u mojim rukama, izmijenili bi se možda i svijet i ja. A ljudi ne bi umirali, bili bi sretni. Pridruži se svetkovini bez kraja. Sveobuhvatnom suđenju i najljepšoj predstavi. Zato mi treba svijet, gledatelji, žrtve i krivci. Inače bi znali da je svakom čovjeku dopušteno igrati nebeske tragedije i tako postati. Bog. A ja te toliko mrzim. Thank you.
Sve to šuti. Sve nestaje pred strahom. A strah je lijep osjećaj. Čist i jednostavan. Jedan od rijetkih čija plemenitost potječe iz trbuha. Nije ugodno! Ali je tako. Sleti kamio sudba. Sveobuhvatni preziv.